Tvornica za cjepivo, puno je bilo govora o tome. Doista ste mislili na cjepivo protiv karcinoma ili ne? Pa svako onaj tko je htio čuti što sam govorio, mogao je čuti da sam govorio o tvornici cjepiva protiv COVID-a koja će se bazirati na najmodernijim tehnologijama. Vidjeli ste o kakvoj nestašici cjepiva se radi u Europi i u svijetu. Takve tvornice su napravljene u Belgiji, u Njemačkoj. Takva tvornica je najavljena u našoj susjednoj Srbiji, a vidjeli ste da je jučer prekjučer Angela Merkel upravo rekla da se treba ići u tom smjeru, da se trebaju graditi tvornice cjepiva upravo kako bi riješili ovaj problem s COVID-om. Prema tome, ovo je grad u kojem je stvoren Sumamed, imamo tradiciju cijepljenja od 1893. godine i ono što želim je da grad Zagreb postane centar izvrsnosti biofarmaceutske industrije. Imamo Infobip koji rastura u IT industriji, Rimac rastura što se tiče automobilske industrije u svijetu, prema tome i trebamo postati centar biofarmaceutske industrije i ovu krizu treba iskoristiti kao šansu za jedan ozbiljan napredak.